Evo Babić Gabriela, Nera Bralić, te duo Marko i Marko, te Lana Čiš i Nika Grbelja pokazali su nam da nasilje možemo stopirati brigom o okolišu i kulturnoj baštini, stvaranjem uvjeta za odgoj djece, te stop nasilju športom. A kad smo kod športa, ja bih pozdravio 110 športaša iz Zadarske županije koji nam dolaze iz gradova, sad ću ih nabrojati. Znači, gosti iz Zadarske županije dolaze nam iz Ražanca, Poličnika, Posedarja, Pridrage, Zemunika, Novigrada, Paga, Privlake, te Jasenica. A sad bih pozvao gospodina Nedjeljka Stanića, ravnatelja osnovne škole Poličnik, koji je sličnu ovu akciju pokrenuo tamo u okolici Zadra. Pa evo, pozivam i zamolit ću vas da pozdravimo gospodina Nedjeljka Stanića. Evo, gospodin Nedjeljković, vam reći nešto više, pa riječi o toj akciji koju ste vi pokrenuli u vašem kraju. Zaželit ću vam svima sretan i blagosloven Božić, te ugodne lijepe blagdane, sve najbolje u novoj 2009. godini. A mi ćemo se polako odjaviti uz odjavnu pjesmu. I eto, molim vas još jedan veliki pjesak, veliki, veliki, za ove prekrasne glave, pjevače i plesače.